valjda da predsjednički kandidat ne smije imati ni djevojku? Što da radimo, ljudi, ovaj čovjek nema mrlje u karijeri. Pušite mene, ja ću. Ljudi, nećete valjda da nas vodi neko ko ima ovako ispucale vrhove? Znate li vi da se tome momku tabani radi? Ste mu vidjeli košulje, evo? Nema jedne preko. A gdje ima čovjek ispod 100 kila? Vagu gorsku. Premlad. Znate li vi da mi imamo informacije poverljive iz Mosada? Taj čovjek u kuću nema kombinovanih frižider. Njemu pola sjelica nisu štedne. Nemojte. U koje naselje živi? Koliki mu je ram na telefon? Ljudi, 30 godina smo u opoziciju, nećemo ovo dopuštiti da ćemo još 30 biti opoziciju. Hvala.